Veliki pozdrav ekipa, dobrodošli u novu epizodu Kormoleta. Danas ćemo razvaliti, odnosno osvojiti, ne znam, 85.500, tako nešto, ako se ne varam, coinsa. Imamo novi challenge koji je pred nama, ja imam 9 od 12 pobjeda, ali isto tako sezona što se tiče ratova u klanu je završila, tako da ovdje imamo čest, ja sam već počeo otvarati, na kraju sam odlučio i s njimi da vidite kako to izgleda kod nas, zato što je zagarantirana jedna legendarna kartica. Ovdje imamo Earthquake, Elixir, Collector, ovdje je Stack Full, tu samo coin se dobivamo. I evo, kao što sam rekao, jedna legi je tu zagarantirana, da vidimo koja je to. Lumberjack, ok, to nije tako loše, ali opet sa druge strane budemo vidjeli kako će to nama uopće doprinijeti, jer ja uopće ne igram sa Lumberjackom. Ali, evo ga, kao što možete vidjeti, 9 od 12 pobjeda. Samo da ovdje uključim si da ja čujem ovaj zvuk što dolazi. Challenge, i sami znate, draft je, nije toliko težak koliko je matchmaking u Badani. Ovo je jako težak izbor. Nadam se da ću dobiti neke air trupe. Nice. Možda sam trebao Huntera, možda nisam. Ko će ga znat? Ja ću ovdje još Fire Spirit uzeti samo zbog balona. Ništa drugo. Možda sam trebao princa, ali koga šiša, idemo mi vidjeti šta će se ovdje dogoditi. Imamo i Bomb Tower. Imamo, ok. Ćemo bomb tower staviti. Za sada ok. Neće tu biti nekakvog damage-a. Bar ne preveliko, ako se ne varam. Ovdje ćemo morati taj spirit još jedan potegnu. Malo samo da frizamo. Ovo dobro, damage na njegovoj strani je 696. Što je sasvim ok. Idemo odmah sa pushom. Opa. E. Ok, možda sam trebao ovdje samo Fire Spirit, ništa. Nice. Ovdje nam je dobro došao. Ovdje je clean shit, kako kažu na na golu u Engleskoj. Ok. Idemo ovdje Spear Gopsi. Ok, ovdje ovako ćemo. I ovdje ćemo, hop. Mislim sam da će Ice Spirit ovdje zaustaviti, ali nije na kraju. Idemo odmah na push, možda ovo prevelik push. Ne možda, nego 1000% sam siguran. Ok, osjećamo sada. Da ne bi bilo, nisam znao. Ako on opet krene iza sa... Mi imamo sada dobar hand. Sad ćemo vidjeti. Sad će on odigrat. Ja ću definitivno ići, morat ću ići Fire Spirit ovdje, da. Ovdje ćemo postaviti bomb tower. Ok, ovdje izidemo sa... Ovako. Gori ovdje. Čak nije ni loše. Ok, čak i nije loše. Idemo ovdje odmah sa desne strane. Ovako. On će zep, neće zepat, dobro. Super. Mi ćemo Fire Spirit. Svakako. Idemo Spear Gops. Nice, jako lijepa obrana. Zep više nema, idemo Fire Spirit i to je to. Dobro, nije loše za prvi game. Poslužio nas je. Dobro da sam uzeo Batmane. Iako ovdje sam imao Viteza kao tank karticu, možda sam... Dobro da je Princa, možda nisam uzeo. Ali evo 8k. E sad samo da vidimo, da izbrojamo 15, 25. Ovdje ne vidim sad koliko je bilo. Zašto ne vidi se?
koliko su, ja mislim da je 85,5 ili tako nešto kada smo zbrajali na live streamu. Ovdje uzimam vješticu, ne znam, vještica mi je toliko OP da ju skoro uvijek uzimam u draftu. Ovdje ćemo uzeti u tornado. Nice. Pošto imam garce, uzet ću skeleton barrel. Samo da vidimo. Da, uzet ću skeleton barrel pošto imam garce. I druga stvar je zato što mi je skeleton barrel najdraža kartica u Clash Royale, makar ne igram. I šteta što trebaju malo buffat, možda ne znam točno šta, ali mrvicu da je buffaju, definitivno bi se vratilo u metu, možda sa Mega Knightom. Vidio sam da se igra, ali ne toliko često. Ovdje igramo protiv nekog našeg poznatog. Ja ću ovdje, nisam siguran da li sam trebao ovo. Okej, on će princa ovdje. Možda sam ovdje viška stavio. Jako lijepo. On će ovdje imati 2-3 hitsa sa archerima. Što nije toliko loše, ajde. Ako ja imam ako ja imam poison, on mora nešto drugo imati. Nice. Ćemo ovdje vješticu staviti. Ovdje sam krivo postavio. Ovdje sam stvarno krivo postavio. Ovo je moj bed. Slučajno sam sa prstom išao na lijevu stranu. Nije loše ispalo, ali krivo sam postavio. Nisam uopće huntera tu krivo postavio. Nema veze. Ovdje ćemo morati primiti damage na desnu stranu. Ne, huntera, ne, ne samo huntera, ništa. Jako velik domet ima. Nice. Dobra obrana. Ovo će biti jako na knapu. Ovdje ćemo huntera. Dobro postavljanje huntera. Idemo ovdje s lijeve strane. Barrel. Idemo poison. Ajmo poison, molim, to odlično, on je iskoristio i ovdje. Možda pada kula, mora past kula. Tako je, pada kula. Samo strpljivo. I definitivno on je išao previše agresivno na ovaj sam bridge. 11 pobjeda. Još imamo pravo na dvije, odnosno na jedan poraz. U nice. Ovo je dosta težak izbor, moram priznati. Garci ili... Uzet ću bombera, baš zato što su kontra garcima. Miki moj, šta ćemo uzeti ovdje? Šta ćemo uzeti ovdje? Uzet ću Royal Ghosta i uzet ćemo ovo. Ne znam zašto, možda sam sad previše sam razmišljao.
Vidjet ćemo, vidjet ćemo. Nisam fan Rem Ridera, ali stvarno je OP. Dobro, nije OP. Nije baš toliko. Ovdje ćemo pričekat. Miguel. Sam ja pogodio. Jesam, dobro. Dobro da sam ga pričekao. Sad ćemo vidjeti da li će on još nešto odigrati. Znači ovdje je eliksir kolektor. Čudi me zašto... Ok. Čudi me zašto mi je dao strijele, da li ima zep ili log. Ne, ili lightning, recimo. Dobro. Idemo sa bomberom ovdje. Idemo ovdje na eliksir kolektor. Bomber se rješava garca. Možda će se riješiti ovog, ali vjerujem. Ako se ne riješi... Oči, oči, odlično, odlično, odlično. Sad on ako lightning rokne, onda je banana. Mi idemo full agro ovdje. Zbog njegovog lightninga. Mora imati još nešto on. Možda čak i nema. Nemam pojma. Nice, nice. Ovdje dobio abatira na desnoj strani. I vjerujem da sada nema. Nema za žvake. Sad ćemo vidjeti. Hajde lightning, molim te lightning. Ok, ok. Wow. Wow, nice, ovo je dobar potez. Ovo nisam očekivao da ima i Hoga i Rem Ridera. Jako lijepo. Međutim, mi ovdje, ja ću puniti ovdje eliksir. Idemo full agro na desnu stranu. Tako je. Isplatilo se. Ovdje je mrtav, idemo lijevu to riješiti princezu. Nice, i to je to ljudi. Lagani, lagani 12 pobjeda, moram priznat. Poslužio nas je meč ovdje, da li ovdje možemo uopće 3 krauna, to je pitanje. Možda možemo 900, ajmo, ajmo, još 684. Ajde, ajde, joj, mrki, ajmo još, Eros, ne, ništa. E, možda možemo, možda možemo. Ajde, bravo, možemo, možemo, sigurno možemo. Idemo full agra sad. Ja nemam niti jedan spell, jel da? Ne, imam, ali okej. Okay. Strijele ako smatrate, i da, da, to je to. Strijele ako smatrate spelom. Nice, nice. 3 crown za kraj. San Miguelito 94, doviđorno. Bilo mi je drago. I evo ekipa, to je tih 80 i nešto tisuća, što nam daje 183 i sada 198. Znači uskoro princeza i princ idu na maks. Tako da nadam se da ste uživali u ovoj epizodi i ekipa do sljedeće epizode. Zdravo.